Molitva presvetom trojstvu. Presveto trojstvo, Oče, Sine i Duše Sveti, s dubokim poštovanjem i poniznošću dolazim pred Tvoje sveto lice. Ti si izvor života, ljubavi i istine. Tvojom milošću sve postoji i diše. Oče nebeski, stvoritelju svega vidljivog i nevidljivog, hvala Ti što si nas pozvao u život i obdario svojim blagoslovom. Daj da uvijek budemo Tvoja vjerna djeca, vođeni svjetlom Tvoje mudrosti i ljubavi. Isuse Kriste, Sine Božiji, Spasitelju svijeta, hvala Ti što si za nas podnio križ i otvorio vrata vječnog života. Nauči nas poniznosti i milosrđu, da svakim djelom i riječju svjedočimo Tvoju ljubav. Duše Sveti, živi ognju i tještelju, ispuni naša srca svojom snagom i mudrošću. Osvijetli nam put istine i svetosti, da uvijek živimo u Božjoj prisutnosti. Presveto trojstvo, jedini i vječni Bože, predajem Ti svoje misli, riječi i djela. Budi s nama u svakom trenutku našeg života, da u ljubavi prema Tebi i bližnjima pronađemo mir i spasenje.